Što misliš, da li jelen kada trči šumom bira iza kojeg drveta će istrčati, da? U zaustavljenosti vremena u svakom mogućem trenutku. Da. Što je istina za mene, što je istina za tebe, što je istina za nekog trećeg. Znači to je za ove koji su na dijeti isto zanimljivo. Postaju kraće. Gibajući se brzinom svjetlosti, duljina ide u nulu. Vrijeme staje, a masa postaje beskonačna. Ćao, moje ime je Lazar Divojević. Mrš je podcast koji slušate, a moje ime je Zvonimir Peranić. Marš i tebi isto. Zvonimir, prvo hoću da se zahvalim što si mi postakao dosta pitanja u meni. Probudio si dece. Ali si mi također rekao da kad postavim pitanje ne treba da tražim odgovor, pa si me malo zbunio. A ti si ga tražio? Naravno, ako postaviš pitanje, ja tražiš odgovor, zar ne? Uh-huh. To je opet ona pretpostavljena realnost o kojoj govorimo, a koju mi kreiramo. Dakle, ako ti pretpostaviš da na svako pitanje moraš odgovoriti, onda kreiraš realnost u kojem ćeš nakon postavljenog pitanja tražiti odgovore. I to si upravo radio. Pitanje. To je opet tvoja pretpostavka. Ako kažeš da je cilj pitanja znači odgovor, onda ćeš kreirati realnost u kojem ćeš tražiti odgovore kao cilj postavljenih pitanja. A što ako je postavljanje pitanja samo po sebi sasvim dovoljno da bi kreirali više mogućnosti? Ja sam mislio sada treba da ima samo jedan odgovor na postavljeno pitanje. Da postoji kao jedna realnost koja je kao dogovorena između svih nas, kao ako kažemo to je crno, to je belo. Aha. Tako kako je. Pa gledaj, ovo što ti zapravo govoriš nije neobično većini na ovom svijetu i jedno polje iz kojeg ja dolazim, to je fizika, na taj način funkcionira. I takav način funkcioniranja je zapravo i stvorio današnji svijet ovakav kakav jeste. Recimo, 3 velika sukoba u zadnjih 100 godina koji su se dogodili upravo u fizici, ogromna, koji su napravili tektonske poremećaje na ovoj planeti, su se temeljila upravo na ovome. Postavljam pitanja i tražim odgovor. I cijela znanost je zapravo takva. Jedno tako prvo postavljeno pitanje je bilo što bi bilo kad bi ja trčao za svjetlošću iz perspektive klasične fizike, znači ja sad juriš, idem za fotonom, onim o kojem smo pričali svjetlosti, i mogu li ga ja stići? I klasična fizika kaže da, jer ja zbrajam brzine, ako trčim većom brzinom za nečim što ide sporije, ja ću to stići, jel tako? Ako brzina svjetlosti, vi sad neko novo pitanje zanimljivo postavlja, vidiš, sad sam dao odgovore, pa me slijediš, a sad će ići pitanje bez odgovora, pa ćeš vidjeti što će to pitanje otvoriti. Zamisli ako je brzina svjetlosti najveća moguća brzina i ti se za svjetlošću gibaš brzinom svjetlošću. Kako ćeš vidjeti svjetlost? Ok. I vidiš kakav prostor otvarao samo postavljanje pitanja bez odgovora i kada odgovaram, ne? Vratimo se na prvom kada nisi odgovorio. Pa naravno, jer ti daje neku potpuno drugu vibraciju. Ovaj prvi, dakle, slučaj je razriješio Albert Einstein, jer je klasična fizika rekla da ja mogu uhvatiti foton ili tako dalje, međutim, to ona dozvoljava. Nema tog ograničenja, onda je došao Einstein sa specijalnom teorijom relativnosti i napravio darmar u smislu da je relativizirao i vrijeme i prostor, da je rekao da postoje različite istine, da postoje različite situacije a koje su sve istovremeno istinite. Ne? U klasičnoj fizici kažemo, postoji jedna istina. Znači, odgovor ako ja postavim pitanje, istinit odgovor može da bude i tvoj i moj, da? Da, koji su potpuno različiti. To je... Kako? Recimo, muž i žena su se malo posvađali i sada idu razriješiti svoju svađu dvobojem pištolja u vagonu. Može, evo recimo tako. I sad kako ćemo im osigurati pravedne uvjete? Ne? Stavimo jednoga na jedan kraj vagona, drugog na drugog, damo im 4 pištolja, ona se zove Ani, on se zove ne znam nija kako, i točno između njih stavimo jednu lampu koju ćemo prekriti sa crnom tkaninom.
ta lampa svijetli. Što to znači? Kad ja podignem tu lampu, s obzirom da se brzina svjetlosti je takva kakva jeste i s obzirom da imam jednak put, jer je na sredini lampa, kakvo će vrijeme biti potrebno toj svjetlosti da priđe do jednog i do drugog? Jednako. Jel tako? Da. Potpuno logično. Znači, osigurat ću pravedne uvjete i onda ide bang bang, mi se tu s pričom stajemo, nas zanima samo ovaj fizikalni dio i kažemo da je to istina, jel tako? Ima smisla. A sad zamisli da ti taj isti dvoboj gledaš na željezničkoj postaji gdje taj vlak sa tim uvjetima prolazi s lijeva na desno. Ok? Desno je muž, lijevo je žena ili već kogod jeste uopće. Znači, vlak prolazi, u jednom trenutku diže se taj crna marama sa, recimo, lampe i svjetlost krene prema mužu i prema ženi. Međutim, kako vlak ide desno i svjetlost prema mužu ide desno, ispada da muž odmiče od svjetlosti, jel tako? Dok žena se približava toj svjetlosti koja je krenula iz lampe i da li će biti isto vrijeme gdje će signal doći do žene ili do muža? Pa ako su oni u vozu, zar ne bi trebalo da bude isto? Ne? Ti gledaš vani, ja te pitam, izvana gledaš. A logično će onda ka mužu. Ne, muž ide čaj i svjetlost mu bježi. Žena ide prema svjetlosti i svjetlost ide prema ženi. Znači da jedni prema drugoj u susret, da proći će manje vremena. Koja je situacija istinita? To je sada pitanje. Ova gdje ih promatraš iz vagona ili ova gdje ih promatra netko s željezničke postaje, sa željezničke postaje. Rekao bi da nije fair kad bi gledao sa željezničke stanice. Pitanje je tko je istinita. I jedna i druga. Istovremeno. To je relativnost. Ovisi o tome tko se u odnosu na što giba. I što je onda istina? Znači, pojam istinitosti Einstein je, odgovarajući na ono pitanje mogu li uhvatiti svjetlost, redefinirao opće postulate o tome što znamo što je to istina, što je to laž. Ima smisla, evo kad sam ti rekao kao, na primjer, ovo sto je brown boje. Isto, na primjer, ovo nije brown boje. I to je istina. Ali to može biti. Hoću reći da postoji... Ali to mora da budete, na primjer. Ne mora ništa biti. Hoću reći da je naša percepcija istine temeljila se na klasičnoj fizici u kojoj je nešto objektivna stvarnost. Znači, mi smo sad toliko pametni da svu stvarnost oko sebe na neki način tumačimo. Međutim, odjednom Einstein dođe i kaže ne, postoji 2, 3, 4 beskonačno različitih istina u ovisnosti o tome samo kako se tko giba jedan u odnosu na drugog, da ne govori o ovisnosti o perspektive. Ne? Onda mi svi skupa sad zamisli kad dođemo na sud, pa onda idemo pričati o istini, ne? Što je tamo istina ili što je nije. Što je istina za mene, što je istina za tebe, što je istina za nekog trećeg. Ljudi općenito jako vole mandrljat, bauljat, baljezgati, laprdati, ne znam ja što sve skupa raditi i zapravo zastupat vlastite istine, namećući drugima svoj metar. Što ako ništa od toga nije bitno? I što ako je sve od toga istina, a ništa zapravo nije? Ne? Znači, ako hoćeš da dobiješ drugačiji odgovor na neko pitanje, ili da promeniš lokaciju, ili perspektivu. Šta je putem? Ili se osvijestiš. Ili postaneš svjestan da postoje mogućnosti. Da, ajmo nazad. Da, sad, na kontu tog prvog sukoba i opće teorije relativnosti i ovoga što je zapravo došao je drugi sukob. Kako je sad to zapravo moguće? Opet je Einstein uskočio u čitavu priču i stvorio je opću teoriju relativnosti u kojoj je uvalio i gravitaciju. Ti je rekao, i gravitacija ima neke učinke na prostor, vrijeme, istinu i tako dalje, pa počinje uvijati prostor i vrijeme u kojem se naši životi zapravo događaju, a uvijanje prostora, ajde to još možemo ishvatiti, što je uzmeš neku ogromnu gazu, baciš na nju na sredinu kuglu za kuglanje ili bacačicu kugle ili nečeg, ona će se uviti. Što znači zakriviti vrijeme? Tu već je malo stvar drugačija. Zar nije to prostor, ne? Ne, prostor je jedno, vrijeme drugo. Kod Einsteina se sve to stapa u jedno, prostor i vrijeme. To znači da ukoliko se nađem u gravitacijskom polju tako nekog većeg objekta, vrijeme će mi početi prolaziti sporije. Ne? Odnosno, što se brže gibam, to će mi
vrijeme ići sporije. Dakle, svi oni koji idu u bilo koje anti-aging programe, najbolje im je da počnu ići što većim brzinama, jer veće brzine znače usporavanje vremena, pa prema tome i starenja, iako je i starenje samo točka gledišta. U toga ovi maratonci koji trče izgledi dosta modoliko. Jeste oni po cijeli dan. Beže od vremena. Samo što je kod tog trčanja trebalo i postići malo veće brzine nego li ove koje mi možemo postići. Pazi, makar 20-20. 20-20. Bolje nego 0. Dakle, da je to. Ostalo samo još 280, ne, 300.000. Tako, nešto i malo manje od 20, da. To. Da, ono što je najzanimljivije teorijski, dakle, kad bi se postigla brzina svjetlosti, za one... U teoriji? Da, vrijeme staje. Znači, jer se sam taj komad kolača od 300.000, otprilike 300.000 km u sekundi, utroši na prostor i ne ostane ništa za vrijeme. Znači, što ja više savladavam prostor, to mi je sporije vrijeme. Ne? Ko tortu koju imam kad odvalim komad, manje ostaje što je komad veći. Kao što si prisutniji, što više vrćeš pažnju na detalje, tebi vrijeme sporije prolazi. Da, sad je to zanimljivo filozofski, što je sadašnji trenutak. To je gibanje brzinom svjetlosti. Zašto? Jer sam onda u zaustavljenom vremenu, a u zaustavljenom vremenu sam u svakom mogućem trenutku. Koja stvar? U zaustavljenom si vremenu u svakom mogućem trenutku? Da, jer vrijeme zapravo ne postoje. Da, u svakom mogućem trenutku. Trenutak je već prošao. To je gotovo, da. Što u ovom univerzumu ide brzinom svjetlosti? Svjetlost? Točno. Što to znači? Da za svjetlost nema protoka vremena. To znači da sa fotone i čestice fotonske nema protoka vremena. To znači da su oni upravo onakvi kakvi su kreirani. To znači da su oni upravo u sadašnjem trenutku. I u prošlom. Nema prošloga kako je samo sadašnji, nema budućeg kako je samo sadašnji. Ne? Da li onda mijenja oblik, na primjer? Da li je foton jedina čestica u fizici koja ne mijenja onda energiju i ne prelazi iz jednog oblika? Ima energiju, mc kvadrat. Ima energiju. Sad što znači mijenjati oblik? Specijalna teorija relativnosti isto kaže, što idem većom brzinom, to jedan štap od metra postaje kraći. Da, i sve kraće. Što je veća brzina, znači to je za ove koji su na dijeti isto zanimljivo. Postoje kraći. Gibajući se brzinom svjetlosti, duljina ide u nulu. Vrijeme staje, a masa postaje beskonačna. Recimo, to je ta zanimljivost i ljepota i kreira fizike. Se novi univerzum. To je nešto drugo. Da. Novi univerzum i kreiranje paralelnih univerzuma je nešto opet treće. Recimo, ta opća teorija relativnosti, vidiš, je gravitaciju, rekla što sam ja bliže gravitacijskom polju veće zvijezde, to mi vrijeme staje. Najveća, u tom smislu najmasivnije zvijezde su crne rupe ili masivne crne rupe koje imaju takvu gravitacijsku da ni svjetlost ne može zbrisati kad dođe na horizont događaja crne ruke. Znači, tolika je gravitacija da se ni svjetlost ne može otrgnuti. To mi hipotetički tu vrijeme isto staje. Ne? Ono što je još zanimljivije, kad bi prešli horizont crne rupe, prostor i vrijeme zamijene svoje mjesta. Ono što je bio prostor postaje vrijeme, ono što je bilo vrijeme postaje prostor. Kako je to moguće? Lijepo sve piše u jednadžbama. I gibajući se u središte crne rupe idemo u početak, što god to bilo. Wow. Jesi bi mogu da zamisliš sebe da zameniš vreme sa prostorom? Kako bi izgledala naša realnost kada bi prostor bio vreme, a vreme prostor? To moj um ne može da komprehenduje. Ne može um to da radi, ali ako makneš um i ako percipiraš, onda možeš osjetiti kao ono pitanje o kojem smo imali na početku, kako bi izgledalo svjetlost kad bi išao brzinom svjetlosti za njim, na što bi mi ličio foton. Sigurno imaš u sebi neke vibracije i tako dalje. Što ako smo mi bića koja smo svojim umom ograničili svoju perceptivnost i svoju percepciju? I što ako nas ograničava da spoznamo? Evo opet pitanje bez odgovora, ne? Ja pokušam da tražim odgovor sad u svega. Da, pokušavaj bivati, pokušavaj već imam nešto, ali kao već sad. Da. Što bi to bio? Prostor, vrijeme. Ne znam, je li to kvasac u tijestu koje ima u sebi rupe, ako radim krafne? To može biti velika crna rupa, na primjer. Pa recimo. Ne, može biti, ali što je crna rupa, kakva je tu gravitacija, kakva je tu dezintegracija tog prostora i vremena? Evo vidiš, pitanje koje je odgovorio Einstein otvorilo je potpuno
Drugi, pod navodnike, sukob, koji je onda doveo do kvantne mehanike. Znači, ta teorija specijalne i opće relativnosti se odnosi za ogromne udaljenosti, na svemirske udaljenosti, na ogromne mase, na crne rupe, na zvijezde, na svjetlosne godine putovanja, a onda se kreira kvantna mehanika koja je išla tražiti odgovore za pitanja koja su bila postavljena na jako malim, sičušnim udaljenostima. I to je ta ljepota fizike gdje u jednom trenutku možeš zaroniti u samu strukturu atoma, a s druge strane možeš biti među zvijezdama. To znači se dešava sve u jednom trenutku. Da. U istom momentu. U suštinu, da. Vrijeme i prostor su samo jedne od mogućih rješenja. Neki svemir, ali o tome u nekim od budućim emisijama. Kvantna mehanika pak kaže da je svijet, kakav mi poznajemo na nano, na toj maloj razini nešto potpuno drugo. Da mi ne možemo znati istovremeno, recimo, položaj i brzinu čestice, što u klasičnoj fizici možemo znati. Jer što više znamo jednu informaciju, dakle što ja više znam kojom brzinom mi se kreće čestica, ako bi točno znao kojom se kreće, ona može biti bilo gdje u svemiru. Šta ću s tom informacijom? Mačku rep ili mačketinu o kojoj smo govorili zadnji put. A ako bi znao recimo točno mjesto gdje se nalazi, onda može biti bilo u kojoj brzini. Što sad pak to jeste? I onda se događa u fizici nešto zanimljivo, a to ako gledamo je jako zanimljivo i u našim životima. Specijalisti smo u jednom području, možda, a u drugom nemamo pojma. Ne? I u određenim, ajmo reći u određenim, zašto? Jer nas uče tražiti odgovore koji idu samo u jedno pitanje i onda sebe ograđujemo od svih mogućnosti koje nam ova priroda zapravo daje. Ne? I sad se događa taj ogromni sukob u fizici u prošlom stoljeću u kojem imamo moćnu kvantnu mehaniku, koje danas imamo sve što imamo, koja odgovara i ta teorija zapravo daje odgovore na bezbroj pitanja. Eksperimenti koji je potvrđuju. Također imamo teorije relativnosti. Isto tako, međutim, one su u sukobu jer jedna drugu poništavaju. Kad gledaš posebno kvantnu mehaniku i kvantnu fiziku i teoriju relativnosti, one se ne mogu dotaknuti. Tu jednadžbe počnu divljati. Nema rješenja. Ali ne mogu jedne bez druge. Jedna drugu isključuju. I onda se stvara nešto predivno krajem 20. stoljeća, jedna nova teorija. Einstein je zapravo krenuo zadnjih 30 godina svog života tražiti nešto što se danas zove teorija svega, kako bi uspio sve opisati. Da li mi, kao što smo nekad prije 2000 godina, tražimo sebe cjelovitog ili se danas tražimo kao specijalistički stručnjaci samo u jednom području, a onda nas svi drugi aspekti života zanemaruju. I koliko smo onda zapravo svjesni o samom sebi ako se samo specijaliziramo u jedno i isključujemo se iz drugog, ne? Einstein 30 godina traži tu formulu, pokušava je naći, drugi mu kažu, pogubio se, njegovi kolege, kvantna fizika je krenula. Krenuje. Svašta su mu govorili, ne, s onom jezičinom kad je plazio, s onom frizurom i ne znam nija što sve nije bilo, no bio je puno ispred svog vremena, 80. godina, 20. stoljeća, nekako je postao trend da se traži theory of everything, teorija svega, i tu stupa na snagu teorija superstruna ili struna koja pomiruje za sada kontradiktorne do tada kvantnu fiziku i teorije relativnosti u jednu i kreće jedna predivna priča koja zadnjih 40 godina potpuno redefinira našu stvarnost. Ali ako postoji, na primjer, istinita realnost za jednu stvar i istinita realnost za drugu stvar, zar ta fizika koja obuhvata sve ne pravi onda samim tim podjelu, odnosno to neko jedinstvo? Samim tim kada nemate podlika, nemate jedinstvenosti, onda se gubi smisao svega toga, ne? Što je to smisao? Koja je vrijednost smisla? I što je fizika? Fizika je isto samo okvir. Fizika je isto samo point of view. Ja kao fizičar mi je zanimljivo gledati okvire kojima određena teorija objašnjava, pojašnjava i pokazuje našu stvarnost. Danas fizičari neće reći to je objektivna istina, nego vrijedi ova teorija dok ne dođe neka druga. Ja ću reći, i fizika je samo okvir, postoji umjetnost, postoji nešto treće, postoji priroda, postoji stablo. Sve su to point of view-evi, sve su to točke gledišta. Što bi bio skup svih točaka gledišta? Koju
koju vrijednost bi imao ako bi uspio percipirati i kao umjetnik, i kao fizičar, i kao biće, i kao krumpir, i kao drvo, i kao mača. I kao mač, i kao vatra, i kao voda, i kao bilo što. Samo, to je ta kvantno-mehanička isto Schrödingerova jednadžba koja ima sve mogućnosti. Sve mi to znamo, ali zašto se isključujemo? Zašto se ograđujemo? I koja je vrijednost u tome da tako bivamo, birati? Interesantno. Možda smo naučeni tako, šta misliš? Da, točno, naravno. Definitivno tako. Naučeni smo tako, ova realnost nas uči tako, sad dolazimo do toga da na pitanje moramo odgovoriti. Dakle, kao što smo rekli, djeca pitaju nevjerojatne stvari negdje do 7. godine, a onda prestanu pitati. Zašto? Jer idu u školu. I što ih u školi kaže? Na pitanje kakvo je nebo, pod A plavo, pod B crveno, pod C žuto, moraš odgovoriti plavo. Jer ako ne odgovoriš plavo, odmah će ti neko reći da si u krivu, jer se od tebe očekuje da ćeš odgovoriti da je nebo plavo. I sad pogledaj samo u tom jednom pitanju čega sve nema. Imaš očekivanja kako se moraš ponašati, imaš jednoznačan točan odgovor koji moraš dati, imaš krivnju ako ne daš točni odgovor i imaš projekciju kako se moraš ponašati. Ako se tako ne ponašaš u razredu, postaćeš izoliran i ogradit ćeš se i onda imaš odjednom set planova, projekcija, očekivanja, odvajanja i odbijanja koji te počinju formatirati da u tom sustavu djeluješ. Jer se onda od tebe očekuješ što ćeš i kako ćeš odgovoriti na intervju za posao, kakav ćeš biti kao sin, kakav ćeš biti kao muž, kakav ćeš biti kao otac, djed, partner i tako dalje, kakav ćeš biti u društvu, kakav ćeš biti kao građanin, kakav ćeš biti bla bla bla. I svi ti kažu kakav moraš biti. A nitko te ne uči da biraš ono što istinu želiš i da možeš izabrati bilo što. To je zabava, za ne? Da, to je zabava. Zapravo kada sam birao takve stvari u životu i zabave, kada nisam gledao posljedice, najviše sam pravljen krivim zbog tih stvari, najviše u školi i u tom periodu tinejdžera. Zapravo sam se osjećao najsrećniji, najživlji. Najviše mogućnosti, najviše sam mogu da kreiram u tom trenutku kada si išao glavom bez obzira nekada, jer to ova realnost osuđuje puno. Ne mora biti glavom bez obzira. Glava bez obzira je isto prosudba. Muha bez glave. Kako? Da, muha bez glave, ne znam koji još ide. Ali sve su to prosudbe. Ova realnost je naučila nas prosuđivati. Evo, ovaj niz prije što sam rekao već u školi nas Mora da mislimo o posljedicama, znaš. Točno. Naravno da ću misliti o posljedicama. Neću uzeti sjekiru pa ću baciti na nekog. Naravno da ću imati posljedice od toga. Ali ako sam svjesno bićo, ću li bacati okolo sjekire, mačeve i bacače planova. Plamena, ne planova. Neću. Hoću li izazivati ratove? Hoću li silovati? Ako sam uistinu svjesno biće, imam mogućnost izbora. Pa ako imam mogućnost izbora, zar bi bilo tako nešto umjesto nešto lijepo, mirisno, bojano, spokojno ili nešto što će me ono činiti frekventnim, veselim, radosnim ili ne znam kakvim. Ti čekaj, kad nemaš mogućnost izbora, zapravo bi preišao u te ratove. Jer i ljudi ratuju, to što mi je rečeno da ratuju. Pa je to što je to njihov izbor? Pa naravno da je to njihov izbor. Sad je pitanje koja je vrijednost u tome da biraju ratove. Koja je vrijednost u tome, koji kod bolesti, koja je vrijednost u tome, lijepo smo pričali zadnji put, da me savlada bol. Koja je vrijednost u tome da puštam suze, ne radosnice? Koja je vrijednost u tome da ne spavam? Koja je vrijednost u tome da biram biti tužan? Koja je vrijednost u tome da biram biti tjeskoban? Koja je vrijednost u tome da biram biti siromašan, pod cestom, nezadovoljan, ovakav i onakav, a mogu biti radosan, sretan, spokojan i miran? Šta je potrebno da bi se to krilo? Postavljati pitanja i ostati u pitanju. I nemati odgovor. Da. Postavljati pitanje, da, ali to se isto uči. Možemo krenuti sa neznim. Zašto? Jer kad postavim pitanje, onda otvorim mogućnost rješenja bilo kojih primjerice. Ja mogu reći hoću sad žutu boju u spektru bojica. Ali ja sam tim izborom i tim zaključkom isključio sve moguće bojice koje imaju druge frekvencije da pridonose nekom mom crtežu. Ako postavim pitanje koje boje mi mogu pridonijeti da napravim crtež koji će me veseliti, onda je to potpuno neko drugo pitanje koje će mi pustiti da biram sad jednu, sad drugu, sad treću, sad četvrtu i nijedan moj izbor neće biti krivi niti pravi. Ne? Ali će mi dati mogućnost i radost crtanja, crteža i ispunjavanja tog praznog papira sadržajima koje ja biram i koji će mene veseliti. Kako bi svijet izgledao kada niko ne bi nikog osuđivao za bilo što radi? Vrlo šareno. Da li je to moguće? Sve je moguće. Da, svijest je prihvaćati bilo koga
i bilo što i ne prosuđivati ikoga, počevši od sebe. A to najviše radimo i to smo naučeni od samog starta, da mora da osudiš nešto, da proceniš, znaš, da razmisliš o posljedicama, što gotovo već ne bilo pored toga, da bi donio neku odluku, zaključak, konkluziju, judgment, kako da bi sve, ali evo, tu je rečeno, ne? Ako ja moram donijeti odluku, ja moram analizirati, ja moram planirati. Ok, neko će sad reći kako ću ja sutra ako neću ići i zaraditi, planirati da neću platiti račun. Sve to stoji ili ne stoji. Sve su to izbori. No što je s prosudbom? Prosudba je tipa, ova je debela, ova je mršava, ovaj je žgoljav, ovaj nema pojma o ničemu, ovaj je ovakav, ovaj je onakav. Nebo je plavo, dan je lijep, sve su to prosudbe, ne? Što kad bi jednostavno bili? Što kada postojali? Bi bili, da, postojali. I što recimo pitanja mogu generirati? Primjerice, kako bi bilo kad bi ostali u pitanjima? Što sam ja danas i koje beskonačne mogućnosti imam? Što mogu činiti drugačije što će promijeniti sve realnosti? Koje mogućnosti imam s ovom i s ovom osobom ili koje izbore imam s ovim i ovim poslama, ja ih ne primjećujem? Što mogu uistinu biti i kako uistinu sebi mogu doprinijeti kad vas si ostavio mogućnosti biranja bilo čega i kada ne bi prosuđivao o ičemu? Osjećam neku lakoću kada postavljaš pitanje na takav način. Nemaš obavezu da daš odgovor. Postaviš nekako prostor se pojavljuje. Pojavljuje se prostor. Osim ako ne pričam se na rupu i onda se zavine sve. Pa i to je isto prostor, šta? Ne vreme. I vrijeme i prostor. Vrijeme je isto kategorija. Evo, ajmo rećemo jednu, dobro, to ćemo možda drugi put. Ako kažeš nemoguće da ne dam odgovor, onda ćeš kreirati situaciju u kojom zaista nećeš dati tu mogućnost. No probaj raditi sa malim stvarima. Interesantno. Znači zapravo svaki put kada damo konkluziju neku, neki zaključak u glavi, tvoj mozak bude wired, odnosno program, odnosno naučen u tom trenutku da funkcioniš na takav način. I cijelo tvoje tijelo, cijelo tvoje biće se onda na takav način ponaša i kreće, ne? Recimo, tako, što misliš? Da li jelen kada trči šumom bira iza kojeg drveta će istrčati? Da li stablo koje se miruje na suncu ili njiše na vjetru odlučuje i zaključuje na koji način će granama svojim zamahati? Sad ću reći, to nije, ali to je stablo čitavo njegovo postojanje. Ono ne može s korijenom iskočiti van i hop, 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 staviti peraje, uskočiti u more, staviti dihalicu i plivati. Iz perspektive stvara to je njegovo bivanje. Što možemo naučiti od stabla? Sebe ograničavamo u tom trenutku. Kažem, probaj, hoću li pojesti krušku ili jabuku? Ajmo krenuti od toga. Ne? Ali ako mi je neko rekao da je jedna jabuka dnevno zdrava, što to znači? Ako ne pojedem jednu jabuku dnevno, neću biti zdrava. Prosudba. S koja će kreirati i onda stvarno s kakvu će kreirati. To isto fora sa dijamantima isto. Kažu da su dijamanti dosta retki i nemoguće ih naći po Africi ili gdje god, ali zapravo su jako česti. I da su 80-70 postali zapravo usađeni u glavu kao simbol nečeg i danas dobili vrijednost tome. To je značaj. Čim damo nečemu značaj, da je dijamant vrijedan, postoji nešto drugo što je nevrijedno. Čim imamo vrijednost i nevrijednost, imamo polarizaciju. Čim imamo pravo i krivo, dobro i loše, imamo polarizaciju koja je prekrasan poligon za rađanje cirkusa i bedastoća u ovoj realnosti. Koliko stvari smo u prošlosti, da se ni čak i ne sjećamo, desetinama godina unazad dali značaj, i da danas taj značaj kreira zapravo ovu težinu i ovu limitaciju. To je to. Da, jer smo s tim značajem i s tom točkom gledišta kreirali ovakvu situaciju. To kreće kad si dete sa malim pitanjima do tinejdžerskih doba, do kasnije i tako dalje. Kad gledaš, dijete je prekrasno. Dijete komunicira vrlo jasno. Znači, kad gledaš dijete koje je rođeno, smije se, ha, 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 hi, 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 kad nešto ljuto zaplače, nema ograde. Ono komunicira, ko ono stablo, ko onaj jelen. A onda, kako postanemo veći, kako postanemo drugačiji, kako postanemo pametniji,
onda manje komuniciramo, iako kažemo da komuniciramo jer se mozak uključi. Onda kalkuliramo, onda isključujemo, onda postajemo egocentrični, egomanijakalni. Me, myself and I, use, nase i podase i tako dalje i tako bliže i mislimo da smo, a nismo. Interesantno. Djeca su prekrasna, smijeti se ono, ha ha ha, hi hi hi, hvatate ručicom, plače kad mu nešto nije, ljuti se kad nije, jasno izražava. Što bi bilo kad bismo svi vrlo jasno u trenutku kad nam nastane komunicirali ono što jeste? To je bilo moje sljedeće pitanje. Kakav bi realnost izgledala kada bismo svi bili direktni? Potpuno drugačija. Postoji takva realnost negdje. Direktni i bez osuđivanja. I bez osuđivanja, da, bez prosuđivanja. Čak ne osuđivanja, kurično, prosuđivanja. Tako da, bio bi to jedan lijep svijet, radostan svijet, da, kako kažeš utopija, već si stavio pretpostavljenu realnost da tako nešto ne postoji. Da, i to je to nesvjesno ili svjesno. No, što kad bi možda samo 10,000 nas na ovom planeti počelo postavljati pitanja i ne tražiti odgovore? Što kad bi samo ja postavljao pitanja u svojoj okolini i ne traži odgovore? Što bi ja tada birao za sebe? Koje bi polje i mogućnosti otvorio za sebe, a onda posljedično i za druge, kad bi vidjeli što ja i kako mogu raditi? Ne. Interesantno kada si rekao šta bi, kada bi 10.000 ili 100.000 ili milijon ljudi radili jednu te istu stvar u isto vrijeme. Ta takozvana kolektivna svest je nevjerojatno moćna. Samo dvoje ljudi kao partner u odnosu mogu da kreiraju preko 20 puta više nego individua samo za sebe. Naravno, to je jedan tačka gledišta, ali kolektivna svest. U Zvijezdanim stazama postoji nešto što se zove kolektivna svijest, zove se Borg, da. Pa tamo baš nije tako idealno kad bi svi radili isto. To je opet točka gledišta. Teorija determinističkog kaosa kaže da je sve samo slično, ko sve pahuljice, sve izgledaju slično, svaka nema dvije identične. Što bi bilo kad svi ne bismo prosuđivali? Što bi bilo kad dvoje ne bi prosuđivalo jedno drugog i bivali zajedno? Muž, žena, cura i dečko, par neki. Kakva bi to relacija bila? Ali ajmo priču o ljubavi postaviti za sljedeću epizodu. Ima smisla. Nemamo vremena sada za... Nemamo ni prostora. Ne prostora, da. Da. Sjajno.